Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prema službenim podacima, u Hrvatskoj dječji doplatak prima više od 150.000 obitelji. S obzirom da je ministrica demografije, obitelji, mladih i socijalne politike Nada Murganić potvrdila da će se dohodovni cenzus za dobivanje dječjeg doplatka povećati, doplatak bi uskoro moglo primati dodatnih 100.000 obitelji. U Hrvatskoj prema podacima Eurostata živi oko 500.000 obitelji s djecom, što znači da će, ako se najavljene promjene provedu u djelo, svaka druga obitelj primati doplatak. Navedena mjera predstavlja prvi korak prema uvođenju univerzalne dječje naknade, modela koji u drugim zemljama EU već postoji. Već 9 godina Rotary klub Slavonski Brod provodi akciju Izvrsnost je in, s kojom se nagrađuju najbolji studenti i učenici. Ove godine u akciju su se uključili mladi članovi Rotary kluba koji su prikupili sredstva za posebnu nagradu za postignuća u izvannastavnim aktivnostima. Ovogodišnji fond nagrada je 20.000 kuna, a sama svečana dodjela je 27. prosinca na tradicionalnom novogodišnjem koncertu. To je akcija nagrađivanja, dakle, svih studenata, odnosno učenika koji pošalju dokumentaciju, a od njih se očekuje upravo ono što naziv akcije govori, a to je izvrsnost. Akcija Izvrsnost in je od iznimne važnosti za naš klub, prvenstveno jer su neki naši članovi kroz prošlogodišnje natječaje i sami u stvari nagrađivani u kategoriji izvrsnosti. I stoga upravo motivirani tom činjenicom da naš klub promovira izvrsnost i da su i sami, dakle, bili nagrađivani, odlučili smo se ove godine pod sloganom "I nagrađeni nagrađuju" osigurati financiranje jedne stipendije u vrijednosti od 2500 kuna u kategoriji najbolji učenik ili student za rezultate postignute u izvannastavnim aktivnostima. Iza nas je martinski vikend, a uz niz proslava blagdana Svetog Martina, zaštitnika vinara i vinogradara, izdvaja se tradicionalna martinska fešta Visoke vinske akademije u Slavonskom Brodu. I ove godine okupila svoje članove, njihove obitelji i prijatelje u svečanoj dvorani Prestiž. Vinski biskup Marijan Balen krstio je mlado vino. Ovogodišnji vinski kum bio Krunoslav Kičo Slabinac. Prvi puta na našoj martinskoj zabavi je naš Slavonac kum, naš dragi Kičo, i to onda mora biti na vrhuncu slave, jer ovake još fešte nismo imali uz našeg čuvenog, legendarnog Kiču. Jel? I evo, okupili smo se opet kao i svake godine. Jel? Ljudi koji se druže s nama su otprilike svake godine nazočni, tako da mislim da će biti lijepo. Ove godine imamo slavonsko krštenje šire, da ne kažem mošta, pa ćemo onda lijepo se pozabaviti, to napraviti i zapjevati, zaplesati, zasvirati u čast Svetom Martinu, koji nek nas čuva, pazi i zagovara kod Boga. Jel? In vino veritas bi rekli i pjesma koju ćemo večeras pjevati, himnu, vinsku himnu, pa onda našu pjesmu Hajca Vincaca, staru šokačku. Sve u svemu, za mene je to zapravo rutinska zabava, no međutim u svakom kraju i u svakoj dvorani se razlikuje publika. Ja sam rekao da je stvarno večeras ovo, koliko vidim, elitno društvo, pa mi je u neku ruku i čast da sam pozvan i da su mi dali tako visoku titulu. Sam rektor mi je dao titulu kuma. Svoju najbolju utakmicu u dosadašnjem dijelu sezone odigrali su malonogometaši Broda 035. Oni su u 6. kolu prve Hrvatske malonogometne lige na parketu dvorane Brod 5-1 nadigrali Vrgorac. Premda je Vrgorac već u 2. minuti preko Subotića došao u vodstvo od 1-0, domaći su do poluvremena svojih Osječana Čavara i Erora došli do preokreta i vodstva od 2-1. U 2. poluvremenu domaći vrlo brzo preko Ruheka podižu na 3-1, a nešto kasnije Bundavica povećava na 4-1. Kada je Vrgorac igrao bez golmana, to je iskoristio domaći vratar Milanović, koji se dokopao lopta i onda pogodio suprotna prazna vrata za konačnih 5-1 u korist Broda 0-35 protiv Vrgorca.
Znamo da smo prošli već 4 najteže utakmice u ovoj polusezoni sa najtežim protivnicima do sad, plus ove 2 pobjede. Imamo dobar raspored do kraja polusezone, možemo osvojiti dosta bodova. To je po meni najbitnije. Drago mi da sam se uklopio u ovu ekipu, iako 99% već igrača znam što turnira, koje kakvi po Slavoniji, što smo imali jedni protiv drugih kad sam igrao u Osijeku. I drago mi da sam se dobro uklopio i stvarno uživam ovdje igrati svaku utakmicu. Sviđa mi se atmosfera, publika i s guštom igram za Brod. Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno vrijeme uz kišu. Puhaće umjereni jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka od 2 do 7 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti i hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.